Drago mi je da se hrvatsko društvo napokon uzdignulo iz tog nekakvog sivila, jer moramo priznati, bili smo politički i građanski aktivno mrtvi. Osim nekih malih grupacija koje su nastojali diskreditirati, pogotovo mediji koji u tome vide nekakav veći interes. Oni koji bi trebali stvarati, kojima je posao stvarati, imati politički program, optužuju nas, obične građane, znači nezaposlene, studente, zaposlene u dućanima, optužuju nas da nemaju svoj politički program, međutim to je neki problem. Nije cilj ovih prosvjeda srušiti vladu, srušiti vladajuće. Cilj ovih prosvjeda ponovno vratiti demokraciju, ako je takva ikada bilo u našem društvu. Ponovno građane osvijestiti kako oni aktivno sudjeluju u vlasti. Demokracija nije gledati u male ekrane i očekivati što će nam netko gore servirati, poput nekakvih nedodirljivih. Mi smo došli u stadij gdje mi potpuno ovisimo o volji onih koje smo izabrali. Zapravo ni izbora više nema. Još jednom bih naglasio zapravo kako nije cilj ovih prosvjeda srušiti vladu. Cilj je ovih prosvjeda srušiti onu mentalnu barijeru koja leži svima nama, jer mi smo jedno društvo nenaučenih prosvjedovati. Vidim, gospodin se ne slaže. Međutim, ja ne znam i dalje ne znam koji razlog leži u tome da mi moramo mahati ljudima s ulice koji sjede doma u svojim toplim domovima. Ne znam, mislim, ovo se može sutra ugasiti, ja ne mogu predviđati budućnost. Međutim, ako uspijemo osvijestiti barem mali dio ljudi da imaju neku ulogu u funkcioniranju ovog društva, da možemo zajedno srušiti ne samo vladu nego i medijske lobije, smatram da su ovi prosvjedi uspjeli. Ako su barem jedan korak naprijed u osvještavanju ove nacije, jer ništa se ne može napraviti preko noći. Niti Rim nije sagrađen u jednome danu. Ako smo barem malo uspjeli osvijestiti, pa makar i ove mlade, da mogu izaći na ulicu, da mogu blokirati promet, da mogu izraziti svoje stavove bez straha od nekakvih represija, ja smatram da smo mi u potpunosti uspjeli. A sad, glavni cilj je rušenje vlade, prijevremeni izbori, pa poslije budućnost poslije toga, to je sekundarna stvar. Svijest naroda je ono što bi trebalo biti prvo svakome na pameti.